Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljamo, sve sudionike Zimske škole fizike. Mi smo učenice drugog razreda srednje škole i pohađamo gimnaziju AG Matoša u Đakovu. Ja sam Ivona Dilber. A ja sam Barbara Kovačević. I naš zadatak je bio istražiti zašto kamioni imaju više guma od automobila. Materijali koji su nam bili potrebni za izvođenje pokusa su daska, opeka i jaja. Kako bi došla do odgovora na pitanje koje smo postavile na prvom slajdu, morale smo odraditi nekoliko pokusa. Prvo smo istražile kolikim najvećim, a kolikim najmanjim tlakom opeka može tlačiti vodoravnu podlogu na kojoj se nalazi. Opeku smo položile na tri različita načina. Prvo smo na podlogu, odnosno u našem slučaju pijesak, stavile površinom najmanju stranicu. Zatim smo opeku položile na drugi način, tako da stranica koja određuje njezinu širinu bude na podlozi. I posljednji način, površinom najveća stranica, leži na podlozi. Podizanjem opeke sa pijeska promatrali smo udubljenje koje ona ostavlja. Cijeli postupak, odnosno izvedbu pokusa, prikazat ćemo na idućem slajdu. Prvo ćemo u veću posudu istresti pijesak. Prvo ćemo opeku spustiti tako da površinom najmanja stranica bude na pijesku. Sada ćemo opeku podići s pijeska i promatrati udubljenje. Sada ćemo pijesak vratiti u početno stanje. Opeku postaviti na način da stranica koja određuje širinu bude na pijesku. Podignemo opeku i pogledamo udubljenje. Pijesak ponovno vratimo u početno stanje. Sada ćemo opeku na pijesak spustiti vodoravno. Ovo je udubljenje koje je ostavila opeka kada smo ju spustili na treći način. Iz pokusa vidimo da najveće udubljenje ostavlja opeka postavljena na prvi način jer je tada površina najmanja pa je tlak najveći. Opeka postavljena na treći način na pijesak djeluje najmanjim tlakom jer je leži na površinom najvećoj stranici. Potom smo krenule izračunati tlak. Da bi ga izračunale, bilo je potrebno izmjeriti dimenzije opeke te izračunati njezinu gustoću. Visina je 6, širina 12 i duljina 24 cm. Gustoća iznosi 1800 kg po metru kubnom. Tlak je djelovanje sile okomito na jedinicu površine, pa iz toga slijedi formula za tlak P je jednako F kroz A. U našem slučaju, ta sila kojom opeka djeluje na pijesak je težina opeke, pa imamo formulu P je jednako Fg kroz A. Kada dobivene vrijednosti uvrstimo u formulu, dobijemo da najveći tlak iznosi 4237,92 paskala, odnosno 4,24 kilopaskala. Najmanji tlak iznosi 1059,48 paskala, odnosno 1,06 kilopaskala. Potom smo krenule sa svojim istraživačkim zadatkom koristeći zadani pribor. U prvom pokusu ispod svakog kuta daske stavili smo samo po jedno jaje, te smo na dasku stavljali opeke jednu na drugu. Te smo promatrali koliko će opeka jaja izdržati. U drugom pokusu ponovili smo postupak iz prvog, ali smo ispod svakog kuta daske stavili po dva jajeta. Naša hipoteza je da će jaja prije puknuti pri izvođenju prvog pokusa. U drugom pokusu jaja će izdržati veću težinu jer se pod svakim kutom nalaze dva jajeta. Nakon postavljanja hipoteze, krenuli smo s izvođenjem pokusa kojim ćemo dokazati je li ona istinita. Thank you.
videu smo vidjeli da jaja mogu izdržati težinu jedne opeke koja iznosi 30,51 N. Težinu 4 opeke koja iznosi 122,04 njuta, ali kada stavimo petu, jaja puknu. Kao što smo već rekli, tlak je djelovanje sile okomito na jedinicu površine. Iz grafa vidimo da je tlak razmjeran sili, što znači da ako se sila povećava i tlak se povećava, a obrnuto je razmjeran površini, znači ako se površina smanjuje, tlak se povećava. Te smo na ovaj način dokazali postavljenu hipotezu. U ovom slučaju zaključili smo da je pritisna sila težina opeke koja djeluje na jaja koja se nalaze ispod svakog kuta daske. S obzirom da veću površinu čini 8 nego 4 jajeta, tlak se raspoređuje na više manjih dijelova. Jaja iz drugog pokusa mogu podnijeti veći teret jer je manji pritisak na jedno jaje. Kamion ima veću težinu od automobila i predviđen je za prijevoz tereta velikih masa. Stoga mu je potrebno više guma kako bi se tlak ravnomjerno rasporedio na svaku. Informacije za naše istraživanje pronašli smo na Edutoriju i drugim internetskim stranicama i udžbenicima vezanima uz gradivo iz fizike drugog razreda srednje škole. Došli smo do kraja našeg istraživačkog zadatka. Hvala svima na pozornosti i lijep pozdrav. Doviđenja!